Dobar večer, poštovani gledatelji, u još jednom otvorenom. U glavnom gradu Litve, Vilniusu, održan je sastanak na vrhu Sjevernoatlantskog saveza u vrijeme globalnih napetosti u svijetu kakvih nije bilo od hladnog rata. Summit je donio razočaranje Ukrajini koja nije dobila ni pozivnicu ni točan vremenski okvir ulaska u NATO. Kako je Turska pristala prekinuti blokadu i dala potporu pristupanju Švedske savezu? Koji su obrambeni prioriteti? Koji su rezultati dvodnevnog summita? Gosti večerašnje emisije su dr. Gordan Akrap, stručnjak za geopolitiku sa Sveučilišta Sjever. Dobar večer. Profesor Marinko Ogorec, stručnjak za sigurnost sa Veleučilišta u Velikoj Gorici, koji nas večeras čeka u Zadarskom studiju. Dobar večer. Dobar večer. Profesor Goran Bandov, rukovoditelj Središnjeg ureda za međunarodne odnose i održivi razvoj Sveučilišta u Zagrebu. Dobar večer. Dobar večer. I u Vilniusu vanjsko-politički komentator HRT-a Tihomir Vinković. Tihomire, dobar večer. Dobar večer. Ostajemo odmah u Vilniusu. Tihomire, koji su zaključci ovog dvodnevnog samita? Koja je najvažnija tema bila? Pa prije samog početka samita u ponedjeljak na večer dogovoreno je ono što si spomenuo u najavi, a to je da Turska više neće blokirati ulazak Švedske u NATO savez. Još u petak i samog saveza, dok sam bio u Briselu, najavljivali su nam da će se to dogoditi. Između toga imali smo određenu vrstu pregovora, nekoliko sastanaka koji su se održavali između Kristersa, švedskog premijera, glavnog tajnika NATO-a Stoltenberga i predsjednika Turske Erdogana, koji je na kraju odlučio ne da neće prekinuti blokadu, nego rekao je da on nema ništa protiv toga, da će Velikoj skupštini, dakle Turskom parlamentu, uputiti prijedlog da se Švedsku primi u NATO. Dakle, parlamenti svih zemalja članica trebaju, tako stoji u Washingtonskom ugovoru kojim je osnovan NATO, parlamenti svih država članica trebaju ratificirati sporazum o pristupanju neke zemlje, pa tako što se tiče Turske neće biti problema, ali nitko ne spominje Mađarsku. Recimo ni mađarski parlament još uvijek unatoč tome što su vlada prvo prije 8 mjeseci ministar vanjskih poslova, poslije toga i predsjednik vlade Orban poslali parlamentu pozitivno mišljenje da se odobri ulazak Švedske u NATO savez. Međutim, to se do sada nije dogodilo, a vjerojatno bi na izvanrednom ljetnom sastanku kako u Turskoj, tako i u Mađarskoj trebalo biti na dnevnom redu prihvaćanje, odnosno ulazak Švedske u NATO savez. To se barem svi ovdje nadaju. Prvoga dana sastanka, naravno, glavna tema jučer bila je Ukrajina. Što će se dogoditi sa Ukrajinom usvojena zajednička deklaracija, kako kaže glavni tajnik Jens Stoltenberg, ima 3 sastavnice. Prva je nastavak financijske, humanitarne i vojne pomoći Ukrajini, u čemu je najznačajnije prelazak sa sovjetskih standarda, kako su rekli, na NATO smjernice i doktrine, dakle potpuno ustrojavanje po onome što ima NATO savez ukrajinske vojske. Drugo je jako bitno, ulazak Ukrajine u vijeće za suradnju s NATO-om. Dakle, vijeće Ukrajina-NATO, to je najviši stupanj prije samog ulazaka u članstvo i odbacivanje Memorandum Action Plana, to je znači plana za ulazak u članstvo, što je bio uvjet za sve druge države koje su se htjele priključiti NATO-u. Dakle, Ukrajina je preskočila taj korak. I treće, rekao si možda za Ukrajinu razočaravajuće, nema ni datuma, a nema ni datuma za pozivnicu, kada će bi trebali dobiti pozivnicu za ulazak u NATO savez, ni datuma, naravno, kada će ući u NATO savez, nego se kaže da su sve države članice spremne primiti Ukrajinu u NATO savez, ali da pri tome treba ispuniti određene uvjete i kada se sve države članice slože. I ako gledamo danas, najvažnija deklaracija G7 o pomoći Ukrajini, tu se radi o 6 država članica NATO-a, 2 sjevernoameričke, Kanada i Sjedinjene Američke Države, Ujedinjena Kraljevina, Francuska, Italija i Njemačka i Japan. E, to je za mnoge bilo iznenađenje da će Japan također pristupiti tom sporazumu kao država članica G7 koja će sklopiti bilateralne sporazume o pomoći Ukrajini na svim planovima, ne samo na vojnom, nego i na gospodarskom i u političkom planu Ukrajini. Dakle, NATO savez kao takav nije izašao iz svojih okvira, ali G7, pošto su ovdje bili i čelnici država Indo-Pacifičke regije, partnera NATO, a to su Novi Zeland, Australija, Južna Koreja i Japan, iskorištena je prilika za sastanak čelnika G7 koji su dogovorili da će podupirati Ukrajinu. Ukrajina će biti podupirana, dakle NATO savez kao takav neće, nema nikakav ugovor sa Ukrajinom o vojnoj pomoći, nego države članice sklapaju bilateralne ugovore.
sa Ukrajinom kako bi je pomogle, kao što sam rekao, financijski, kako im pomogle gospodarski i na vojnom planu. Tihomir, još jedno pitanje. Kakva je bila atmosfera s obzirom na to da je ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski zapravo očekivao i pozivnicu i datum? Jučer je bio razočaran, danas je ocijenio ovaj summit ipak vrlo dobrim. Sve što se tiče predsjednika Zelenskog, nekih 7 verzija ove deklaracije NATO-a o Ukrajini smo mogli vidjeti. I onoga trenutka kada je američki predsjednik Biden došao u ponedjeljak ovdje i zajedno sa Jansom Stoltenbergom, glavnim tajnikom NATO-a, dao izjavu da se slaže sa tekstom, bilo je jasno da se on neće izmijeniti. Naravno da je predsjednik Zelenski reagirao, jer prije toga smo čuli od čelnika prije svega baltičkih država, Estonije, Litve, domaćina Latvije, ali i čelnika Poljske, da bi bilo, neki su čak upotrebali riječ katastrofalno ako se Ukrajinu ne bi na kraju ovog sukoba primilo u NATO. I naravno, Zelenski je očekivao barem tu pozivnicu, pa ako se uputi pozivnica, onda naravno sve države članice znači da se slažu s tim ulaskom, ali može se ulazak odužiti. Sjetimo se, prije godinu dana su Finska i Švedska dobile zajedničku pozivnicu za ulazak u NATO na samitu u Madridu. Švedska još nije ušla, Finska je ušla. Tako da predsjednik Zelenski, što se tiče vojne pomoći, može biti zadovoljan, barem načelno može biti zadovoljan da će ta pomoć biti dugotrajna. NATO se obvezao na jednu dugotrajnu pomoć Ukrajini, a to su učinili članice G7, dakle i Japan. I to je ono, kao što smo mogli čuti, zasmetalo Rusiji, međutim ovdje nisu htjeli komentirati kakve reakcije dolaze na to iz Rusije. Rekli su da poštuju povelju Ujedinjenih naroda, pravo države na samoobranu i da je to njihov cilj. I još jedna stvar koja je možda potrebno spomenuti, da su se sve države članice obvezale, kao i čelnici Europske unije, Ursula von der Leyen, Europske komisije i predsjednik Europskog vijeća Charles Michel, koji su rekli da neće biti nekažnjavanja. Dakle, da svi počinitelji ratnih zločina će biti kažnjeni. Na to se obvezali i G7 države, i NATO, i Europska unija, i Japan. Tihomire, hvala ti puno na ovom javljanju iz Vilniusa. Pozdrav tebi i ekipi Hrvatske televizije koja je pratila ovaj dvodnevni summit. Profesore Bandov, je li ovo s nepozivanjem Ukrajine neki izraz nedostatka hrabrosti i sloge u Savezu? Dobro, ja ne bih rekao da se radi o neslozi. Dobro je da imamo različite razmišljanja. Vrlo bi bilo nezgodno kad bi svi došli na sastanak sa istim razmišljanjem. To bi bilo vrlo i opasno. Ali ono što je bitno, da nakon sastanka svi izađu sa stajalištem koje je našlo, znači kompromisno neko rješenje, s kojim donekle svi možemo biti zadovoljni. Ono što je sigurno, ako govorimo o NATO, moguće da je NATO nekad ranije pogriješio. Danas je... Pa u nekim prijašnjim vremenima kada je Ukrajina pokazivala interes da se pridruži NATO savezu, mi govorimo prije 2014. godine, moguće da je Ukrajina postala tada članica NATO saveza. Moramo reći da su to zagovarale države Baltičke, Poljska, da je bilo tu dosta država koje su bile za tu opciju. Moguće da Rusija se nikad ne bi niti uopće pokrenula prema Ukrajini, niti bi došlo do okupacije Krima i moguće da ne bi uopće išlo u tom smjeru. Ali to je sada jedna priča koja je dio povijesti o čem možemo razgovarati. Ova trenutna podrška NATO saveza meni se čini da je izrazito snažna. Upravo kao što je kolega Vinković rekao, vidimo da je vojna podrška tu izrazito prisutna. Moguće da su očekivanja Ukrajine bila još jača na toj političkoj razini, simboličkoj razini, da se pozove, da se dobije točno takva izjava. Moram reći da čak i ova izjava koja jeste u ovom obliku, moguće da nije bila uopće nužna u tom obliku, jer potpuno je jasno, dok se svi ne budu složili, neće ni doći do prijema bilo koje članice. I također je bilo potpuno jasno i onaj drugi segment, dok se ne ispune svi uvjeti. Tako da zapravo i bez te dvije riječi se moglo zaključiti ovu izjavu, ali još jedan puta, ako je došlo do nekih pogrešaka, možda je došlo i u nekim ranijim vremenima do nekih pogrešaka, ali kažem, to je više dio povijesti sada već. Profesore Ogorec, što bi se dogodilo sada da Ukrajina postane članicom NATO-a?
Pa prije svega, to bi dosta zakompliciralo cijelu situaciju. Naime, Ukrajina bi imala puno pravo, kada bi postala punopravna članica NATO-a sada, onda bi znači imala i pravo pozvati se na onaj famozni članak 5, gdje su sve ostale zemlje članice dužne uskočiti u pomoć. Do sad se nije dogodilo da nijedna zemlja koja je imala određene poteškoće, a pogotovo ne ona koja je bila u ratnoj situaciji, može ući u NATO. Tako da je bilo to isto tako i možda malo od predsjednika Zelenskog možda malo pretjerano očekivati da će biti sada pozvan, ali moram reći da bi on trebao biti vrlo, vrlo zadovoljen. Naime, Ukrajina je dobila jako puno. Prije svega odbačena je potreba da bi oni išli u akcijski plan za članstvo, što smo sve zemlje koje su ušle u NATO morale proći u jednom svom razvojnom putu. To je recimo Ukrajini praktički dato da to ne mora. Tako da će njezin ulazak u NATO biti ubrzan značajnije nego što je to bilo recimo kod ostalih članica NATO-a. Mislim ovih novih koji su novo primljene. E sad, što se tiče same situacije, kada se rat završi kao takav, ja vjerujem da će vrlo, vrlo brzo Ukrajina moći ući u samu strukturu NATO-a. Sada bi to bilo nerealno za očekivati, sada bi to bilo opasno za cjelokupnu situaciju na globalnom planu. Najvjerojatnije, ako bi se to dogodilo, da bi normalno Ukrajina tražila aktivaciju članka 5, da bi se i ostale zemlje morale na određeni način direktno uključivati, a to je bila eskalacija koja bi stvarno vodila u jednostavno nesagledive posljedice. Doktore Akrap, ali Ukrajina ima pravo postati članicom NATO-a jer pripada Europi. Gdje je granica? Ma ne samo to, nego i ukrajinski narod je izražava snažnu potporu NATO savezu jer je svjestan da bez potpore zemalja saveznice iz NATO saveza i zemalja članica Europske unije, ali vidimo i danas po odluci zemalja članica G7, ne bi mogao ovoliko dugo, ovoliko učinkovito braniti se od ruskog agresora. U okviru povelje NATO saveza, čiji se izvornik čuva u Sjedinjenim Američkim Državama, jasno stoji da zemlje članice NATO saveza za zemlje saveznice mogu postati samo zemlje koje se nalaze na teritoriju Europe. Ukrajina se nalazi na teritoriju Europe i to uopće nije sporno. Prema tome, Ukrajina će, da se nadoveže ono što su kolege rekle, put od izražavanja želje i razmišljanja oko toga da se postane zemlja saveznica unutar NATO saveza, pa do postanka saveznice, imate nekoliko stuba koje morate preći. Danas su Ukrajinci došli na posljednju. Znači, više nema prepreka, nema nikakvih ozbiljnih izazova, osim ruske agresije s kojom se oni moraju suočiti. Onda u trenutku kad izađu kao pobjednici iz ovog rata, i ovo što su rekli kolege, proći će vrlo kratko vremena da se unutar NATO saveza usuglase oko procesa, oko upućivanja poziva i ratifikacije. Hoće li to biti 6 mjeseci, godinu dana ili 18 mjeseci, to je sada irelevantno. Međutim, Ukrajina će postati. Naime, ukrajinske oružane snage su izuzetno integrirane unutar NATO saveza. Postoji ne samo sad ovo vijeće koje je osnovano, nego postoji NATO-ukrajinska platforma u okviru koje postoje snažne integracijske aktivnosti i zajedničke aktivnosti kojima se pomaže razvoj oružanih snaga Ukrajine, a i unutar kojih se brojni procesi kojima se jača sposobnost društva za obranu od brojnih prijetnji, ukrajinsko društvo jača. Kako komentirate ovih dana na sve što se događalo u Vilniusu reakciju Kremlja? Kremlj mora biti izuzetno zabrinut. Zbog brojnih aktivnosti koje se događale i zbog zaključaka... Bili poziv Ukrajini u NATO znači rat s Rusijom? To je danas rekao i predsjednik Milanović. Da se razumijemo, ne može Ukrajina dok je u ratu, ne samo Ukrajina, nego niti jedna zemlja ne može postati članica NATO saveza dok ne riješi brojna otvorena pitanja. To je i zbog zaštite NATO saveza. Međutim, Kremlj mora biti izuzetno zabrinut. Kremlj mora shvatiti da ukoliko nastavi dalje sa agresijom na Ukrajinu, ukoliko ne krene sa brzim i učinkovitom procesom pregovaranja, ali stvarim, znači, ne ove iluzije, sad ćemo mi zadržati kontrolu na ove 4 područja, to su iluzije. To su i političke, gospodarske i sigurnosne iluzije. Što bude duže odugovlačio, imat će više štete. Gospodarske, političke, financijske, sigurnosne i vojne. Jer prvo, zemlje saveznice NATO saveza su sve na strani Ukrajine. Zemlje G7 su na strani Ukrajine. Pomažu je gospodarski, financijski, politički, sigurnosno, humanitarno. Nema te države koja financijski može izdržati rat protiv nekoga koga takva moć i takva sila podupiru. Nema je.
Profesore Ogorec, Medvedev poručuje da vojna pomoć NATO Ukrajini treći svjetski rat čini sve bližima. Koliko su to ozbiljne prijetnje izjave? Dobro, Medvedev je inače sklon bombastičnim izjavama koje su poprilično neumjerene. Tako da u ovom kontekstu to možemo samo shvaćati kao jedan od standardnih oblika ruske propagande, ništa drugo. Ne vjerujem da bi jednostavno ozbiljno o tome se razmišljalo, raspravljalo i tako dalje. Do nuklearnog sraza vjerojatno neće doći, ne može doći. Moglo bi doći u onom trenutku kada bi se stvarno ruski integritet ugrozio. On daleko od toga da je se sada ruski integritet ugrožen po bilo kojim pitanjima. Činjenica je jedna. Rusi su se doslovno postali agresori na Ukrajinu. Oni moraju jednostavno iz te agresije izaći jednostavno kao strana koja mora biti poražena. Kratko rečeno, poražena u tom kontekstu da na neki način iz toga izađe maksimalno čisto koliko je to moguće sad u ovom trenutku. Jer, kako se on kaže, napravili su jako puno toga lošega. Jako puno toga zla su napravili. Da se očekuje da na neki način svoju okupaciju završe pobjedonosno, teško je sada za reći. Ali s druge strane, isto tako, pitanje je i kako će Ukrajina vratiti ta svoja područja. Da li je moguće da ih vrati vojnim putem, na koji način bi ih mogla vratiti vojnim putem, ili će to biti pitanje pregovora, dugotrajnih pregovora. Najopasnije od svega toga što bi se isto tako moglo dogoditi, a to je takozvani zamrznuti sukob. Profesore Bandov, Erdogan je konačno popustio, odobrio je ulazak Švedske u NATO. Što se dogodilo? Je li razlog tomu novi zahtjev koji je iznio da se otvori put Turske prema Europskoj uniji, koja, po njegovim riječima, čeka na vratima Europske unije više od 50 godina? Dobro. Predsjednik Erdogan, turski predsjednik Erdogan, je postavio nekoliko zahtjeva do sada. Dosta je uspješno uspio argumentirati svoje stavove. Vidjeli smo da su članice, partneri NATO saveza ozbiljno shvatili njegove zamjerke. To je naravno ozbiljno shvatila i Švedska. Vidimo da je cijeli niz momenata Švedska već implementirala. Ono što je bitno što se tiče samoga puta u Europsku uniju, meni se čini da to zapravo nije se pojavilo kao neki preduvjet, čak dapače. Nisam siguran da je to politika prioritet europske politike, da su prioriteti službene Ankare. Čak dapače, nekako mi se čini da je to dosta daleko od onoga što Turska u konačnici zagovara. Te europske vrijednosti na neki način nisu u potpunosti zaživjele u Turskoj, čak dapače, i nismo točno ni sigurni da je to ono što tursko društvo, a napose sama službena Ankara danas, želi. Tako da je taj preduvjet se pojavio, meni se čini, više da bi se pokazalo kako je Turska spremnija na kompromise nego što su to političari u Europi. Mislim da je to samo bio taj moment, a ovo onda ostalo sve je neka druga scena. Ono što je bitno, nismo još potpuno sigurni da na tom putu Švedske prema NATO savezu neće biti još nekih faza, da se neće još nešto dogoditi u Turskoj. U listopadu mislim da bi trebala Turska ratificirati taj ulazak Švedske. I prije. I prije. Dobro. Vidit ćemo. Znači, to je još jedno otvoreno pitanje. Taj put je jedno otvoreno pitanje. Turska je iznijela cijeli niz zahtjeva javno, ali iznijela je sigurno cijeli niz zahtjeva iza scene. Ona će sigurno sačekati da se barem značajni dio tih zahtjeva na neki način ostvari, dok ona ne bude pustila u proceduru. Ono što je, mislim da je ključno to, da zapravo nije bitno da li Švedska ulazi danas u Vilniusu, kao što nije ušla, ili ulazi u nekom narodnom, ili ću ući kasnije, nešto kasnije. Švedska je već sada duboko integrirana u NATO sustav, NATO sigurnosni sustav. I to nije od juče, to je sad već godinama, doslovno desetljećima, duboko integrirana u NATO sustav. Ona nije članica, ali još jedan put duboko integrirana. Tako da sam moment ulaska naravno da je simbolično bitan,
ali sigurni smo da ako se slučajno dogodi da netko ugrozi teritorij suverenost Švedske, da će cijeli niz članica NATO saveza reagirati i pomoći zaštiti suvereniteta i teritorijalnog integriteta Švedske kao da jeste članica. Tako znači, to će se u jednom momentu dogoditi, ali ovo što kažem što se Turske tiče, na neki način, još jedan puta, argumenti su bili dobro obrazloženi i shvaćeni su i na njima se radilo. Doktor Akrap, kako vi gledate na to? Ja bih samo dodao jednu rečenicu. Dvije su rečenice od predsjednika Erdogana koje su izuzetno ružno zazvučale u ušima Kremlja da se veže na ovo pitanje. Prvo što je rekao, nema više prepreka za ulazak Švedske u NATO, je rekao je Turska smatra da je Ukrajini mjesto u NATO savezu. Znači, ničim izazvan, on je već a priori rekao Turska će biti podržati Ukrajinu NATO savezu, a znamo koliko je Rusija i Kremlj se bori protiv toga da Ukrajina uđe u NATO savez. Prije tome, to je izravan ono koliko je rečeno šamarčina. Znate, u ovakvim situacijama se, danas sam bio sa kolegom Vidovićem, nešto smo razgovarali oko javnih i nejavnih aktivnosti. Usporedba je jednostavna. Znači, mi se recimo sada vidimo u studiju od pojasa od stola prema gore. To je taj javni dio koji mora biti jasno komuniciran i nedvojben. Ali ono što se događa ispod stola, to možda naknadno izađe u javnost, ali mora se pratiti kad i kako i na koji način. Sad kad smo ispod stola, kako komentirate suradnju predsjednika Zelenskog i Erdoana? Što se tiče, on je bio nedavno u Turskoj ovih dana i nakon toga u zrakoplovu sa pripadnicima Azov, da. Tako je. Ne, to je bio proces koji se očekivalo da će se napraviti upravo onog trenutka kad su se oni predali. Turska se pojavila kao posrednik i ako se sjećate, oni su... Ali opet Kremlj se pobunio da nije takav dogovor. Naravno. Gledajte, i predsjednik Erdogan je svjestan stvarnosti. Rusija neće pobijediti u ovom ratu. Rusija ne samo što će biti gubitnik, što duže vrijeme odlazi, Rusija sve veći i veći gubitnik. Na tome je rekao sam, ne može se izaći, pogotovo Rusija koja je u ovakvim financijskim, gospodarskim problemima gdje sankcije i dalje štete. Jednostavno, nema budućnosti u suradnji sa Rusijom dok se u Rusiji nešto ozbiljno ne promijeni. A ovaj Prigožinov pokušaj vojnog udara je pokazao postoji grupacija unutar Rusije koja jača, koja djeluje ispod stola i s kojom vrlo vjerojatno predsjednik Erdogan bilo izravno, bilo posredno, možda ima određene kontakte. Profesore Ogorec, predsjednici Biden i Erdogan raspravili su i o obrambenim prioritetima. SAD će Turskoj prodati borbene zrakoplove F-16. Možemo li reći da se ucjena Švedske isplatila? Pa očito je. Ukoliko Erdogan dobiva ono što je na neki način tražio, ukoliko će dobiti određene, odnosno stvoriti određene svoje interese, naravno da je onda ova sva aktivnost prije toga koja je slijedila i na neki način kočenje, zadržavanje Švedske, bilo na neki način samo kako bi se došlo do onoga što je u stvari Turska tražila i što je Turskoj trebalo. Tako da i u ovom slučaju, evo, kupili smo zrakoplove, tj. Prodat ćemo vam zrakoplove, a vi ćete u tom kontekstu dati svoju suglasnost za Švedsku. Ako je to na neki način bila trgovina, očito se isplatila jednoj i drugoj strani. Doktor Akrap, Velika Britanija, Francuska, Njemačka, SAD već tjednima pregovaraju s Kijevom o multilateralnom dokumentu za stvaranje širokog međunarodnog okvira koji bi obuhvaćao više elemenata, uključujući i naprednu vojnu opremu. Kako gledate na to? I dosta obećanja je u Vilniusu Zelenski dobio od Zapada za dostavom oružja, no kaže da mu treba oružje dugog dometa. Naravno, treba im pogotovo oružje koje će moći zaštititi postrojbe koje se nalaze u napadnim dijelovima kako bi mogli sigurno i neometano i obrambenim aktivnostima i zaštitu od ruskih zrakoplovnih sustava. Isto tako će, se očekuje da će obuka za pilote F-16 ukrajinske vrlo brzo biti završena. Problem je u tome jedino da oni nemaju toliko pilota koliko će dobiti vrlo vjerojatno zrakoplova na raspolaganju. Praktički ide se cijeli jedan proces da se do kraja ovog ljeta i do početka jeseni, odnosno dok vrijeme to bude odgovaralo, da se naprave takvi pomaci u procesu oslobađanja okupiranih dijelova Ukrajine. Naime, ja ne mogu govoriti protiv ofenzive. Jer to nije protuofenzija. To je proces oslobađanja okupiranih područja Ukrajine. Jer protuofenzija može znači da vi želite okupirati. Znači, oslobađanje Ukrajine teče nešto sporije nego što se pretpostavljalo, ali ta sporo se može objasniti i treba, ja sam biti shvaćena, ona je uvjetovana sa činjenicom i željom da Ukrajinci ne žrtvuju svoj ljud.
oni mogu pokrenuti 1,5-2 miliona ljudi, imat će strašne gubitke, oslobodit će državu. Međutim, po toj cijeni se to ne radi. U krajnjem slučaju ni mi tako nismo krenuli srljati u oslobađanje Hrvatskog Podunavlja, nego smo krenuli u mirnu reintegraciju i spasili smo brojne živote. Profesore Bandov, paralelno sa događajima u Vilniusu, u SAD-u senatori iz Demokratske i Republikanske stranke obnovili su nastojanja da spriječe bilo kojeg američkog predsjednika da izvuče SAD iz NATO. Znamo da je Trump, kada je bio predsjednik, imao tu ideju da SAD izađe iz NATO-a. Koja je to poruka Senata? Pa to je naravno unutar politička poruka, prvenstveno, ali naravno i poruka partnerima. Uh-huh. Ono što je u političkoj sceni Sjedinjenih Američkih Država, pojavljuju se povremeno signali koji bi upućivali na potrebu za izocionalizmom, koji bi na neki način odvratio politiku Sjedinjenih Američkih Država od svih onih angažmana koje ima na međunarodnom planu. Jedan od tih su sigurno i NATO. Ono što je prijedlog u ovom trenutku Senata, on još nije potpuno službeni prijedlog, ali taj prijedlog ide u smjeru zapravo da bi se moralo pitati i Senat ako bi došlo do izlaska primjerice iz NATO saveza. Znači da ne bi bio dostatan potpis jednog predsjednika, nego da bi tada trebao biti potpis i Senata. To bi naravno zasigurno zakompliciralo nekom potencijalnom novom predsjedniku koji bi možda to nekad mogao pomisliti u tom smjeru, ali još jedan puta mislim da smo jako daleko od toga. Ovo je više da se pokaže da imaju još jednu kočnicu. Kažem još jedan puta, to je poruka svim tim potencijalnim kandidatima za predsjednika koji bi na to pomislili, ali ono što je isto bitno, to je poruka svim partnerima NATO saveza, mi smo ovdje za vas i mi smo ovdje s vama i to je, Sjedinjene Američke Države ostaju dalje tu. Profesore Ogorec, na kraju ovog samita, što možemo zaključiti? Koji su obrambeni prioriteti NATO-a? Pa svakako završetak rata u Ukrajini. Mm-hmm. Osim toga? Osim toga, naravno, širenje NATO-a i osposobljavanje NATO-a, to je svih zemalja članica NATO-a na određenoj razini, to je da dostegnu određenu razinu, određene svoje vlastite kapacitete i samodostatnost. Moramo biti svjesni jedne situacije. To da je nakon što je došlo do završetka hladnog rata, urušavanja Sovjetskog saveza, jednostavno propadanja Varšavskog ugovora, da je došlo i do određenih opuštanja u velikom broju zemalja članica NATO-a, koje su doslovno prestale izdvajati za obrambene sustave, za potenciranje svoje vojne proizvodnje, obrambene proizvodnje i općenito jačanje svojih obrambenih i sigurnosnih potencijala i kapaciteta. To se sada vidi konkretno i u ovoj situaciji kad treba Ukrajini pomoć. Drugim riječima, činjenica je da je veliki broj zemalja članica NATO-a koje pomažu, aktivno pomažu Ukrajini, gotovo ispraznio svoje arsenale i da je velika potreba, pogotovo u streljivu, da se razvije odgovarajuća proizvodnja, da se to nastavi, da se jednostavno suportira Ukrajina kao takva. Rusija taj problem trenutno nema. Iz prostog razloga što dok su većina zemalja članica NATO-a kako su osuvremenjavali svoje sustave, osuvremenjavali svoje oružje, tako su se rješavali jednostavno staroga. Bilo da se radilo o elaboraciji, bilo da se radilo o uništavanju, bilo da se radilo na bilo koji drugi način, dok je Rusija zadržavala sve ono što je ostalo iz razdoblja Sovjetskog saveza. Dobro. I to se sada vidi. Dobro, hvala vam profesore Ogorec na uključenju iz Zadarskog studija. Stigli smo do kraja emisije. Doktor Akrap, moram vas nešto još pitati iz susjedstva tema. Aleksandar Vulin, šef srbijanske BIA, pod sankcijama je SAD. A što to znači? To je otprilike ona poruka kakvu je Kremlj morao doživjeti sada nakon ovoga NATO samita i Turske. To znači da više nitko nema u svijetu, u zapadnom svijetu, ko će surađivati sa srpskom obavještajnom zajednicom. Nema jednostavno razmjene informacija, odnosno jednostavno BIA, a je izbačena iz sustava obavještajnih zajednica zapadnog svijeta. To je prva stvar. Druga stvar, pokazuje jasnu poruku i Aleksandru Vučiću i cijeloj toj nomenklaturi. Pazite što radite, nemojte više, ako želite ući u Europsku uniju, držite se Europske unije, ne petljajte se s organiziranim kriminalom, ne ulazite sa Rusima u dilove kojima pokušavate podrivati ovu aktivnost. Prema tome, ozbiljan udarac na
poziciju, stabilnost i sigurnost i želje Srbije da se približi Evropskoj uniji. Hvala na ovom odgovoru, iako nije bio vezan izravno uz ovu temu. Hvala vam, profesore Bando, što ste došli večeras u Otvoreno. Bilo je to sve, poštovani gledatelji, za večeras. Gledajte nas i sutra u posljednjem ovom sezonskom izdanju emisije Otvoreno. Uskoro slijedi treći dnevnik, udan nastavak večeri. Doviđenja.